Moram reći u ime svih vjerojatno i gledatelja nakon što pogledaju ovu reportažu da nam je velika čast što smo primili jednu Vukovarku, trostruku svjetsku prvakinju u frizerstvu, da dođe živjeti i raditi u ovaj naš lipi grad. Branka, koliko dugo se baviš frizerstvom, kako je krenila cijela tvoja priča? Hvala vam puno i za početak pozdravljam sve gledatelje i sve Splićane. Ja se bavim već 10 godina frizerstvom i 10 godina sam u hrvatskoj reprezentaciji frizera i natjecatelj i radnik i sve što treba. Kako je krenula uopće ta priča? Odakle ljubav prema frizerstvu i kako je došlo do toga da si u reprezentaciji da dođeš do samog svjetskog vrha? Pa ljubav je vjerojatno krenula geni. Mama mi je frizerka, baka mi je bila frizerka i tako u obitelji. I ljubav prema tom zanimanju i prema tom poslu i prema umjetnosti, sve to skupa kad se spoji, to onda ide. Kako izgleda na tim velikim svjetskim natjecanjima? Pa to su jako velike pripreme. Prvo morate proći državno, županijsko pa državno da bi uopće došli na svjetsko. Morate imati svog trenera, morate trenirati više od godinu dana. To je to naporno, ali isplati se. Sama svjetska elita pretpostavljam da dolazi na tim natjecanje i nije bilo lako osvojiti prvo mjesto. Ne. Osim elite dolaze puno dobrih frizera na svjetska natjecanja koji su trenirani sa vrlo bitnim i vrlo cijenjenim frizerima. Tako da mi kad smo kao hrvatska reprezentacija frizera 2008. u Chicago pobijedili, to je stvarno bilo čudo, jer jedna mala zemlja poput naše spram Amerike, spram svih velikih modnih sila i zemalja, jedna Hrvatska da pobjedi, to je stvarno za čestitat. Jesu li frizure slične ovim današnjim? Znači, imali smo danas ovdje mali modni performance, jedan mali dio frizura kakve se radi. Da li se ovako ekstravagantne frizure rade na tim natjecanjima ili ipak je tu nekako šišanje, bojanje? Pa postoje razno razne kategorije. Znači, šišanja, bojanja, ekstenzija, dnevne frizure, večernje, svečane, avangardne. Sad zavisi ko uzme koju temu. Ja sam većinom bila u vjenčanima i u avangardnim frizurima i u šišanjima. Odakle inspiracija za ove današnje frizure što smo vidjeli? Ima tu svega, ptičica, brodova, voštanica, ne znam čega nema. Je, u pravu si. Pa danas nam je inspiracija Marie Antoinette. Svi znamo ko je bila Marie Antoinette. I u suradnji sa mojim mladim kolegom, dizajnerom mladim, onda smo mi skombinirali da bi najbolje bilo da nam ona bude uzor za prvu, evo, tvoju emisiju. Ima puna 4 sata da smo mi ovdje, tako da gledatelji ne misle da to nastane onako pucketanjem prsta. Koliko treba za napraviti jednu ovakvu divnu frizuru? Pa najviše vremena treba u mojoj glavi dok ja smjestim sve gdje šta treba stajati, onda to krene lagano. Samo počnem raditi, to je to. Da ti iskreno kažem, pola sata mi treba za jednu frizuru, uz dobar tim kakav ja imam, pola sata. Ovakve frizure obično idu na nekakvim modnim performansima, na revijem. Da li je ikad neka mušterija, neka klijentica došla i zatražila ovakvu neku frizuru za neku prigodu? Je. Ima dosta klijenata koji znaju moj rad i koji su već navikli na mene da jednostavno mi se prepuste i kaže radi šta god želiš, makar to bila čista avangarda i stvarno uživaju to nositi, ali onda je to stil od glave do pete takav. Da kažemo našim gledateljima, ti naravno ne radiš samo ovakve frizure, znaš svoj zanat, radiš apsolutno sve. Je, radim sve, znači i normalne dnevne, svečane, večernje, šišanja, ovo ipak revijski, jer večeras imamo reviju, jednu malu, jedan party za otvorenje našeg salona, pa smo našim klijentima i svim našim prijateljima i gostima poklonili jednu malu modnu reviju. Znati želja jača od mene, što te dovelo iz Vukovara, iz srca Slavonije, ovdje kod nas u Dalmaciju, u Split? Pa dovela me baš ljubav prema ovom poslu i mislim da bi se ovdje trebalo poraditi malo više na natjecateljskom dijelu. S obzirom da je Splitsko-dalmatinska županija jedina županija u Hrvatskoj koja nema natjecatelje, nema trenere, znači da bi se neko i mogao natjecat. Evo, ja mislim da ću ja sa svojim radom i svojim dijelima i zalaganjem uspjeti nešto napraviti na tom planu, jer je to jako bitno za hrvatsku reprezentaciju. A sve dame i gospoda koje smo zaintrigirali ovom pričom, kako da dođu do tvojih vještih ruku, tako kako da poradiš na njihovoj kosi? Pa vrlo jednostavno, mi se nalazimo Gospinica 14, to je novo otvoreni frizersko-kozmetičko spa, wellness center, Vanilla Sky i to je to. U
Uz ove Brankine veličanstvene frizure danas smo vidjeli i tvoje kreacije. Odakle ljubav prema modi kad si se počeo baviti modom? Pa ljubav prema modi općenito je krenula kroz ono 7. i 8. razred, pa onda pomalo na prvi srednje, kad sam upisao umjetničku školu, nakon toga ono modni dizajn i tako smo došli do evo, ovih današnjih naših kreacija koje su eto posvećene Marije Antonetti i jednom grčkom stilu koje smo išli spojiti uz te ekstravagantne frizure i kao taj jedan ludi štih uz jedne mirnije, malo jednostavnije haljine koje su nosili stari Grci prije mnogo godina. Koliko su konkretno nastajale ove haljine, od čega su rađene? Pa materijal se različiti, ovisi kako koja haljina, od satena, pamuka, tkana, ono, običnih tkana, brokata također. Ono, nastale su, a ovisi kako koja, ovisi o vremenu i o načinu kako koje su rađene. Većinom su sve samo jednostavno montirane na djevojke, jer je koja je šivana, jer kao što sam rekao, grčki stil je taj da se odjeća montira. I tako da smo to odjeću samo jednostavno oko cera obavili, zamotali, zakačili, malo zavezali, pa smo dobili ne te ženstvenije i malo ljepše nabrane figure. Da je trebalo šivati, da li bi to mogao sam ili bi nekog trebao zaposliti? Pa vjerojatno bi zaposlio nekoga jer uz tako vrijeme vjerojatno ne bi stigao sve sam, ali mogao bi sve to, ali opet lakše mi uz nečiju ruku, malo stručniju i malo ono, iskusniju u tome nego što sam ja to već tek tri godine. Gdje si upoznao Branku, kako je krenula ta suradnja? Branka je krenula preko prošlogodišnje monture gdje sam preko škole također upoznao organizatoricu Dijanu Rađu i onda mi ona preko, nije sam upoznao salon, znači nije Branku u salonu za kojim sam radio prije eto, 2 godine i ove godine ono, Branka me zvala da idemo jednu tu kao našu suradnju kroz kreacije i frizure pa smo došli do ovoga rezultata Marije Antonetti. Šta očekuješ u budućnosti, kakvi su ti planovi? A plan mi je to sad upisati Tekstilno-tehnološki fakultet u Zagrebu. Nastaviti modni dizajn i kasnije probati otići negdje vanka ili nešto, da ime puto da se ovisi. Pretpostavljam suradnju s Brankom se nastavi? Naravno. Šta je teže, biti model ili suvlasnica frizersko-kozmetičkog spa centra? Model. Koliko je danas bilo teško sjediti, mirna biti dok se radi frizura, dok se šminka, dok se radi kreacija? Moram čisto iz ljubave prema svojoj kolegici i da se par ovog svijeta ne bi bila model. Znači, bilo je jako teško i zahtjevno. Pa poprilično treba puno strpljenja i živaca da se izdrži ovako nešto, ali eto. Ali poprilično treba imati jake vratne mišiće za držati ušteriku na glavi. Kako ne, za ovakve instalacije, svakako. Antonija, kako je uopće došlo do suradnje sa Brankom, gdje ste se upoznali i kako je krenila ova cijela priča? Ukratko, puhalo je jugo, meni je trebala promjena u životu i tada se došla šišat. Pristala biti model curi koja je to očajnički tražila, niko nije izlazio susret i to je bilo to, od tog dana surađujemo, na kraju smo postale prijateljice i skupa ušle u posao kojem uživamo i evo ga. Iako je moj dio organizacija, Branka uvijek napravi od mene nekakvu instalaciju, onako okolo kole pa me ponovo navede da bude na ovaj model. Koliko sam ja informirana, ovo nije prvi put da si Brankin model. Kako to izgleda pratiti nju na natjecanjima, to je biti njezin model na pravim natjecanjima? Pa istina, prvi put smo bili na međunarodnom natjecanju frizura i to su bile vjenčane frizure. Jedan naporan tempo, ali izuzetno zanimljivo, jedno novo iskustvo koje, eto, prošla sam ga jedan put, drugi put možda ne bi, malo je naporno, ali svakako nešto za doživjeti. Upoznate ljudi, neki sasvim novi svijet i jedan dan ste model, imate svojih 5 minuta slave i to je divno. Moramo iskoristiti priliku u današnjoj emisiji kad smo vidjeli sve ove prekrasne kreacije i ove divne frizure da malo izreklamiramo i vaš salon, tek ste ga otvorile, kako se zove i što se sve može u njemu. Salon se zove Vanilla Sky, inspiraciju smo dobile po divnom pogledu koji imamo s našeg balkona. Nudimo sve frizerske kozmetičke usluge, znači od veniranja, frizura, masaža, saune, manikure, pedikure, depilacija, sve u jednom. Dođite i vidite, bit će vam lijepo. Mislim, nije šala doći na frizuru kod trostruke svjetske prvakinje? O, nikako. I ja osobno garantiram da ćete izaći zadovoljni.